Dobrodošli u novi epizodu, danas igramo Minecraft preživljavanje. Ako želite da nastavimo, lajkujte ovaj klip. Evo kopamo drva. Da bi napravili osnovne alate u Minecraftu. Evo ga, pravimo crafting table i štapiće. Pravimo kram. Evo ga. Sad idem pod zemlju, zadnju. Idem po njega. Malo kamen. Kopamo ugalj. To je to, sad idemo da napravimo još. Evo me. Kopam. Evo ga, još ugalj. Evo ga, iron. Evo ga, sad idemo gore. Sad mi treba malo hrane. Iskupljamo malo drva da napravimo našu kuću, da ne spavamo na travi. Iskupljamo bunu za krajeve. Možda nema ovo što. Evo bi ovdje. To našli smo ravin, te vidimo, posle ću idemo tu, ali prvo da kopamo. Ok, negdje nađemo me. Znači, napravimo kuću. Evo me, evo ga zombi. I nema ga više onaj zombi, ajde tepamo slinu.
треба малко. Мъртва пиница. И сега трябва да направим кутю на води. Аз съм замислил някако да бъде някакъв мост, ал... ще пробвам още устам. Тото, мало още. Ово лика ќе буде ширина. Треба. Тото. И... Люди, ако желате да снимам FIFA, то само ми напишете в коментарима да. Тото. Сада идемо да копаме на дървета. Ево го. Тото сега треба го попълним. Ево го. Тото. И кучите оставим в следващия епизод и така да...